U početku su me štovali, podizali mi hramove i spomenike, a ja sam im dala sve što su trebali. Mora, oceane, jezera, rijeke, šume, livade i polja. A onda su došla neka druga vremena. Ostala sam sama. Zamijenili su me nečim lažnim i umjetnim, prolaznim i ništavnim. Pokušali su me zaboraviti. Srce je počelo drvenjeti, a ljepota prolaziti. Cvjetnu krunu za ovaj luk napravila sam pomoću rajfa, pištolja za plastiku i cvijeća. Izrezala sam cvjetiće i onda sam ih samo zapravo lijepila pištoljem na rajf i dodavala listiće i sve ono što mi se svidjelo i eto, ovako je na kraju izgledala. Na samom početku nanijela sam plavo-zelenu boju na lice, vrat i dio prsa i onda ju utapkala spužvicom te obrisala rubove, a vidjet ćete kasnije i zašto. Nakon toga nanijela sam NYX HD Studio puder u prahu kako bi se ta boja ostala na mjestu, a i kako se ja ne bih previše sjajila kasnije. Što se zapravo tiče boje koju sam nanijela, pomiješala sam bijelu boju sa zelenim sjenilom u prahu kako bih dobila tu boju koju sam željela, jer stvarno nisam imala zelenu boju za lice i tijelo, a ovo je odlično poslužilo. Nakon toga nanijela sam još jednu boju koju sam dobila miješanjem bijele boje sa smeđom i ona je zapravo ispala nekako sivkasto, ljubičasto, doista teško je reći, ali meni je odgovarala za ono što sam ja željela postići. Nanijela sam ju kistom na prsa i onda na kraju sam samo izblendala rubove uz zelenu boju kako ne bi se vidio jasan prijelaz. Nakon toga sve sam utapkala spužvicom i onda opet nanijela NYX HD puder kako bi ta boja ostala na svome mjestu. Nakon toga nanijela sam NYX SFX bijelu boju za lice i tijelo i upotrijebila sam je zapravo za konturiranje. Nanijela sam je na sva ona mjesta na koje inače nanosim svijetli korektor kada konturiram, dakle ispod očiju, po sredini nosa, na sredini čela, donji dio lica. I moram priznati da se malo teže blenda, ali uspjela sam to nekako napraviti spužvicom i dosta dobro je izgledalo. Nakon toga tamno-zelenim sjenilom napravila sam tamnije konture i također nanijela na uobičajena mjesta. Nakon toga nanijela sam NYX Ultra Pearl Mania zeleni pigment koji je dakle u prahu i onako svjetlucav je. Nanijela sam ga kao što vidite inače gdje bi išla rumenilo i napravila sam nekoliko linija na koje ću kasnije nešto lijepiti. Uglavnom on mi je odgovarao kako bi zapravo cijelom tom mat looku dodalo se malo sjaja. Nakon njega
Uzela sam NYX Duo Chromatic Illuminator kojim sam također posvijetlila određene dijelove lica, dakle sredine čela, vrat, brada, nos, iz istih razloga kao što sam nanijela zapravo sve ovo dosad kako bih dodala malo boje i svježine svemu tom zelenom. Zatim sam nanijela zlatni pigment po sredini vrata, po nosu, ispod obrva i oko ključne kosti i to sam onda sve dobro izblendala. Na obrve sam nanijela obično smeđe sjenilo koje nanosim i inače, jer sam željela da mi se slažu uz kosu, a i htjela sam da nešto na meni ostane prirodno. Nakon toga naglasila sam oči zapravo nekim zlatnim smeđim nijansama što nisam posebno snimala jer možete pronaći tutoriale doista svagdje na internetu. I onda sam samo nanijela tuš, još naglasila neke dijelove i nanijela maskaru. Nakon toga nanijela sam kao kuglice od voska, dakle uzela sam svijeću, zapalila ju i zatim sam taj vosak istopila na najlonsku vrećicu i trudila sam dobiti što sličnije oblike koje sam zatim tekućim lateksom lijepila na one linije koje sam prethodno napravila onim NYX zelenim pigmentom. Nakon toga vrhom štapića za uši nanijela sam bijelu boju kao točkice na čelo jer sam željela dodati još neki uzorak, ništa posebno. Nakon toga tekućim lateksom napravila sam neki nepravilni oblik po sredini prsa koji zapravo treba predstavljati otvor koji će biti ispunjen nečim što bi trebalo izgledati kao kora drveta. Nakon što sam nanijela prvi sloj tekućeg lateksa, nanijela sam komadiće papirnate maramice preko njega, onda opet sloj lateksa i onda opet sloj maramice i nakon toga to sam počela bojati, dakle gornji dio bojan je u zeleno, a donji dio u tamno smeđe i nakon toga sam samo sve to izblendala. Nakon toga popunjavam taj dio unutrašnjosti opet tekućim lateksom i maramicom. Dakle, cilj mi je dobiti teksturu i opet nanosim 2 sloja jer želim da na kraju to sve doista izgleda što sličnije kori drveta.
Dok se to sve suši, ja sam nanijela tekući ruž. Izabrala sam NYX-ov ruž u narančastoj boji kako bi mi se slagao s krunom koja ima narančaste cvjetove. Zatim sam preko boje dodala još crni tuš kako bih naglasio tu dubinu i onda sam još dodala neke sitnice, dakle zelenim sjenilom dodatno sam malo opet konturirala kako bi jer sam primijetila da sam se počela sjajiti. I zatim sam s međim sjenilom napravila kao neke žilice na donjem dijelu ispod te kore i za kraj sam samo vrhom kista nanijela malo ljubičastih točkica tamo po čelu oko onih bijelih i eto ga, to je to. Hvala vam na gledanju.